Zlato nam je ime Isus, ono liječi bolesti sve, i donosi mir i radost u svako vjerno srce. Zlato je čuti glas, kad se stazvali Isus, spasitelj. Drago nam je ime Isus, jer on, jer smo spašeni njim. On izbavlja nas od grijeha, život vječne daje svim. Slavite to ime krasno, javljajte ga svijetu svud. Svi nek svoju hvalu glasnu, Isusu omiljenom. Bibliju mi daj, svuda nek se čuje, utjehu stravu samo ona znam. Bibliju mi daj, svetu riječ spasenja, kroz uska vrata ona vodi nas. Otkriva Božju ljubav i obećanja i njegov zakon, kresta za nas par. Hvalite Boga sada i srcem i ustima, jer djela divno radi, on čini svima nama. On nam neprekidno od naše djetinjstva svakog dana bezbroj, jer i dobro čista van. Tebe Bože hvalimo, slave te sva tvoja djela, toj se čili divimo, divi ti se zemlja cijela. Jer od vijeka Boži ti, ostaješ u vječnosti, sve se divi slavite, to ti od nas hvalu primi. Na nebu ti pjevaju, anđeli cherubini, serafini, svet je Gospod Bog, kraj svemira velikog. Na prostranoj zemlji tvoj, hvale te i sve plemena, slavo tvoje narod tvoj. Bože tvoj slave mena, jedino rodno sina tvoj, slave svi, to spasite ja tvoj. Ja grešan sav idem tebi, krlju me svojom očisti, ja zove sebi grešne sve, o Kriste, Kriste, primi me. Dolazim prostu grijeha zli, tebi ti želja strasti si, pomozi mi jer vraćam se, tebi o Bože jagan se. Takav sam takvo primi me, i rado prašta grijehe sve, to srcu mom nadade, da ti se vratim Isuse. O Bože dragi, daruj mi hrabrosti, mene stoj, pomaži mi po svojoj vječnoj milosti. Stupam pred prijestom milosti, u vjeri skrušen sam, jer Isus grijeh mi oprosti i dade temelj prav. Divna li vijesti za sve nas, još čas je milosti, raj nam otvori Isus spasitelj u krasnoj vječnosti. Dolazim tebi Isuse, otužen grijehom zim, a milost tvoja tješi me, jer krasa to bi zim. U meni dobra nema, znaj, to pomoć tvoju ti mi daj, promijeni život tvoj. Odjelnik kog nisi, je pun ti milosti, i meni sreću povrati, i dug mi oprosti. Mini more mani, trubite trubom po zemlji svuda, Isus, spasitelj skoro će doć. S anđelima na veliki sud, Isus spasitelj skoro će doć. Skoro će doć, skoro će doć, Isus spasitelj skoro će doć. Neka se razvijeze po zemlji svoj, Isus spasitelj skoro će doć. Otkada, dragi Bože, ja već čekam Krista mog, zašto on još doć ne može,
Utre slave i kralje sa tjom. I po danu i po noći uvijek mislim ja o tom. Šta će dragi Kriste doći, da me vodi sa tobom. Dođi Kriste, dođi skoro, u predivnom kralje si tjom. Šta ću ti s ovog svijeta ovog, zvao mene na svoj put. I dao mi duša novog, novo srce novu ću. Tada si ti meni rekao, da će skoro po nas doć. Na taj dan je daleko, da će proći grijeha moj. Ljudi mane samo je, ljudi mane samo je. Utre stvari veličini, sa vojskom svi anđela. Kao kralj će Isus doći, na radost i vjernima. Nebo, zemlja, more, bježe, oprit usla Isusa. I djavoli sada drpte, jer dolazi Isus kraj. Zaista će biti slavno, izbavljenje željeno. Isus će nas svoći slavno, to kraj zbora svog. Da nas odvede u nebo, gdje se slavi dragi Bog. Tada će ti spašeni zbor, vjerni pravednikan, jela ti pjesme u slavu i hvalu dovjećan. Samo nam sad pomozi i se što ti vjereti, da bismo kad nam dođe i slavi u srci. To kraj će Isus doći, u to slavi će moći, slaj njemu da se slaš. Svaki jezik priznat ima, da je Isus kralj na svima, njemu svak upada vlaž. Samo kroz njega grešnima, nade za spasenje ima, kroz njegova proliče, pojavi se otkup pravi. Pomirenje se objavi, u Isusu za nas sve. Svim u srce zato dajmo, i u njega se uzdajmo. Kažimo mu sam nas jas, on će nas izvjeti znat. Živo vječni će nam dati, on je naš jedini nam. Moj nam, na klarine vame, u gire meni, na lanine, u arine sa zamane. U slavu cilu Kristovoj, odaju anđeli, zapjevajmo stoga pjesmi, Isus i Sadimir. Slavimo Krista svaki dan, ostavimo odlo slavimo ga mi, jer dostojan je to, slavimo njega svi. On je naš spasitelj, mi koji cijeniti znamo, stradanja njegova, javljamo da je Isus kraj neba dovjetan. Mi koji cijeniti znamo, stradanja Kristova, javljamo da je Isus kraj neba dovjetan. I narodi na zemlji toj, po svoj najveći dar, nek njemu pjevaju pjesme i neka priznaju da je on spasitelj i kralj. I narodi na zemlji toj, po svoj najveći dar, neka Kristu pjevaju pjesme i neka priznaju da je on spasitelj i kralj. Neka ga slavi svemir sam, jer je on spasitelj i kralj. Neka ga slavi svemir sam, jer je on spasitelj i kralj. Mare nam, mani će bile vane cari, jedan je zut, namurite. Na slavni liječnik sad je tu, spasitelj dragi Isus. On utjehu nam daje tu, na spasitelj je samo Isus. Tu kako mu odaju slavo svoj, i anđela silan broj, i ti srce moje pjeve. Hriste dragi Hriste,
Vyskáče ešte náš dukčar, je na fišku píšu, u nebu kváko, to je strach, kúni sa teška myšu, na krížu umrú zámetu, vyšite drágy, spačite ju, vierujem dámy oprosti, za to tej hodinu vyšite, budú malé malé, ktorým ja, darú na ktorým. Za to nedáš miesto Kristu, on te delí spásiť sať. Čuj na tvoja vráta kúča, za to neotvoríš ľahať. Poďte sa te Kristu predať, my srdce otvoriť mu, je to píšu snega dleda. Otvorí si si, miesta ima zase druge, čomu ne za Krista tvoj. Pozornete, da ga primiš, on te spasava, prijatelju moj. Pogledaj na križ, pa ćeš živjeti, Isus me dugo zove te, prišeti su, ja mu donijeti, ja svjetku od bogatstva zemlje sve. Pogledaj sa, nek živo daje, pogledaj na Golgotu, Krišne tu o radosti velike, zadobio pobjedu. Da pazim ja na svetu riječ i obećanje Božje, nekuša mi neće podleći, kome je ovdje molitva oruđe sve. Kad god pogledam na Isusa, ljubko nasmijeti se tad, da prijeti moć neprijatelja, pogledam na križ, pa primi mir, pa kad. Dođi Kriste moj, u srce moje ti, već na zemlji toj, sve moje ti budi. U srce moje dođi, sad da vjeran mogu bisvaćat, zemlju svojom operu me, da budem Krista osne. Kad dođu brige zle, u pomoć dođi mi, i preko duha svoga, uvijek vodit mi budi, vladaju srcu mome, uvijek vodi me, da u životu svome, jedim te Isuse. Za kralja nebeskog darkog polažem, mada ne vrijedi mnogo, on rado prima ga, dar ta je volja moja, nie odričem se ja sam. To daj da volju tvoju, bože ja tvorim sam. Moj Isus prima grešnike, do grešnik dođoš ja. O Kriste, Kriste, molim te, i mene primiram. Na žrtu tvoju sjećam se, i srce prolišam. Na strašnom križu mnogo te, da primi mene sad. Dolazim tebi grešan sam, muče me brige jak, i da sve dade otpustrat, primi mene sad. Kad dođeš i u kraljestvu svom, to vojero vidi sad, i puni želju srca moj, i mene primi sam. Radost neka vlada cijelim svijetom, jer iši jesin izgubljeni, našao je nebeski dom, nebeski otac u sve srca, vraća sinu izgubljenom svom. U anema neđenu, Kriste vodi uvijek nas, put je težak, dugačak, nama budi svaki čas, budi nam i zakon jak. Da nas muče strah i jaz, mi se tebi molimo, nama budi Kriste sad, da se ne izgubimo. Dobri pute vodi nas, čuvaj brižno svaki čas, nove snage ti nam daj, vodi nas i vlasni grad. Nove snage Kriste ti nam daj, vodi nas u zlatni grad. Slavi smo Kriste dragi, često su Jeronimom, daj nam pomoć mi zlagi, da sa tobom pobjedimo. Posvijeti nam srca,
I daruję twoją drugi no, leto ducha daruj nam, da ty wierno służy no, daj da wieczny żywot tutaj, i mi boli, nie mi no, i wieczu nam ljubav daj, da te liście ljubimo. A kad u kraljecu svom dođe stratnom slave sve, sam nas ljubi u tvoj hram, tam u dvore nebeske. Pobjeda je Hriste tvoja, njena slave krasiće, hoće teško bljutog bojan, sa vlada oljeći sve. Slavim te, o moj Hriste vjerni, jer to ti umro zameti, tvoj otkup neizmjerni, vječe ću te ljubiti. Tu na zemlji dobio živim, u zemaljskom tijelu svom, to kroz magu vjerom vidim, tebe na prijestolju tvom. Tebi ovde pjesme pjevam, tebe slavim ja uvijek, pobjednice smrti grijeha, neke slavi cijeli svijet. Dragi Bože, djeca tvoja, skupit će se u tvoj hran, da ti daju srca svoja, oživljuj svijetu svojom. I oživljuj i osnaži, nasredni tvojim licem sad, izli rijeke blagoslova, ne daj mjesta duhu zlom, ne daj mjesta duhu zlom. Tvori svima srce nova, davom duha Jesu svom, obođe ti i pomozi, po milosti služi svom, put pre nama tira svijetli, rijeku svakog Jesu svom. Svi ne hvale Boga svoga, neka ti su anđeli, zvijezde sve i njeće sjajni, zemlja sunce i svini. Jer on reče i sve nasta, dare koje zakone, nikad oni neće proći, zakone ga hvali sve. Sve što biće neka slavi, i velika Boga svog, bez računa nam će doći, korak je ta nas je Bog. Gada naša usta tute, sada sve mir slavi ga, i ne hvale Boga našeg, jer se može i se zna. Narod tvoj te zemlje ove, slavi će o Bože sad, sva što vidi svoja djela, tvoju mudrost i tvoj rad. A kad stvoriš novu zemlju, novo nebo, novo sve, neki samo tebi sluše, svatko od nas sluši se. Mili Hriste, evo nas, da si tvoju riječ slušamo, spremi srca, slobit nas, tvoju volju da poznamo. Sve brige da odbacimo, tvoja riječ, tvoju riječ da se primimo, kad nas razum ne shvati, tvoju riječ božansko znanje, ti nam svetim duhom rasvijetli, volju daj za sveto zvanje. U teškoćama pomozi svakom, dobri Bože, rukom jakom. O izvore svjetlosti, od Boga ti sjaj zaista, daj da te primimo svi, da nam srca budu čista. Pomozi nam kad pjevamo i za milost kad te molimo. Ima mali, kuće mali, a ima to vidi. Kad stvori lijeku zemlju tu, sve što je blizu dalje, neće ti zvijezde na nebu, sunce da svjetlo daje. Odakle bića mnogi broj, prirode krasna zemlji tvoj, drveće rođi cvijeće. Koji nam izli vode sta, kuće u izgore i mora, i da smijet pokrije sve, da uvijek viće zora. Hvalite svi u hramu, Boga je čuda čini, stanuje u srcu smjerni, ko na svojoj istini. Svimu pjevajte aleluja, slava Bogu, amen. Svimu pjevajte aleluja, slava Bogu, amen. Hvalite ga iz dubine, ko srca, amen. Aleluja, slava Bogu, aleluja, amen. Slavite ga u radosti, neka slavi svaki glas, spasitelja proslavljajte, hvalite i svaki čas. Slikite mu uskrišeni iz velike ljubavi,
Bog dostaje naše hvale, od reka nas izbavi. Galileja, Galileja, je dotiče do vijeka, da Isus je nam na moru svom govorio je rodu svom. Galileja, Galileja, vjesna je ta najmilija, i neće proći u svijetu, znaj, dok le god traje sunca sjaj. Na jezeru omiljenom, prozvori Isusu, brodi Isus svom, a skupljeni na obali, mnoga su čuda ogledali. Tu liječio je bolesne, i tješio je žalostne, tu činio je čudesa, zato ga slavi zemlja sva. A skupljeni na obali, mnoga su čuda gledali, tu liječio je bolesne, i tješio je žalostne, tu činio je čudesa, zato ga slavi zemlja sva. Moj otac vladar svemira, stvora silnih anđela, kremene tu na zemlji toj, očuva čak i korak moj. On vrapcu hranu daje gle, jutrom budi ptice sve, on cvjećem krasi livade, i koga brizno neguje. Ne spada s moje glave vlad, da on ne vidi utačak, i nema tajnog mjesta tog, gdje neće za me znati Bog. Moj Bože, ti si dobar s nam, odavda tebi pričam sam, te sada tu na zemlji toj, da svatko vidi da sam svoj. Ja sam Boga i vremena, Isus nam je prije drag, od djetinstva od malena, Boži čin je bio blag. U životu punom rada i nebeske radosti, on je bio svjetlo zgrada, primjer prave mladosti. Od djetinstva od malena, samo Kristu srce daj, jedi ga kroz sva vremena, jer te vodi u zlatni grad. U Nazaret kada gledaj, samo Krista sud, kako se u domu vlada, gledaj njegov radi trud. Kako sluša radi vrijedno, kako uči dan i noć, i ti živi tako čedno, i od njega traži moć. Vrati se u svoje doba, ali još gledaj primjer taj, od rođenja sve do groba, neki svjetli Kristov sjaj. On je tebi čisto zlato, dina svjetlo putu tvom, srce svoje daj mu zato, da mi bude dragi dom, da mu bude dragi dom. Čak i čula iznad gora, noćne strave dizu glas, zavisi ne ide zora, ide Bog i nosi spas. Oče duge mračne noći, Isus ide svijetli dan, vječni život s njim će doći, vrijeme je odagnaj sam. Ako strah i srce steže, i u oči baca mrak, neke ljubav s Kristom veže, prava ljubav ne zna strah. Ako strah i srce steže, i u oči baca mrak, neke ljubav s Kristom veže, prava ljubav ne zna strah. Ako te još sumnja mori, sa Bogom će slušaj glas, samo na toj svetoj gori, pritjerat će radi nas. Ako te još sumnja mori, sa Bogom će slušaj glas, samo na toj svetoj gori, pritjerat će radi nas.
Vremena već više nema, više nas je jedno zve, narod svoj sam išu sprema, za nebeće stanove. Tu se čuje glasni poklič, znak za znakom javlja glas, Isus će nam skoro doći, da sa zemlje uzme nas. Neka tvoja ljubav gori, čuvaj dobro vijena svoj, prva djela opet tvori, jer te ljubim, Isus tvoj. Svakom koji ne ostupa, pobjeda je sigurna, zato nek se sad razgori, tvoja prva ljubav sva. Vjerno Isus čuva svoje, on je bedan oko njih, anđeli glemoti svoje, i kraj onih najmanjih. Dok je zemljom mrak i dreva, čuj nebeske starke zvon, Bog otvara vrata neba, da te sebi primi on. Dok je zemljom mrak i dreva, čuj nebeske starke zvon, Bog otvara vrata neba, da te sebi primi on. On je on, ne on, on, sa neba Isus doći će, da uzme sebi naš sve koji ovdje žive sad, po volji njegovoj. Tu je čas, da nam Isus dođe po nas, on će doći, da se vjerno ispavi. Jer mnogi z nas i govore, da brzo ide ovaj dan, već mjero nebo sprema se, za čas taj radostan. Uzalud mnogi traže mir, u blagu i veselju svom, u Kristu nama život je i vječni blažen dom. Uzalud mnogi traže mir, u blagu i veselju svom, u Kristu nama život je i vječni blažen dom. E Kriste opet doći, a sad sa slavom svom, i u nebeskoj svojoj moći, i sa silom velikom. I na zemlje on će stati, da ga vide ljudi svi, šta će plati svima dati, svakom prema zasluzi. I na zemlje Krist će stati, da ga vide ljudi svi, šta će plati svima dati, svakom prema zasluzi. Tebi slava, čast i hvala, neka bude Isuse, za spasenje od svih zala, svakom koji vjeruje. Tebi slava, čast i hvala, neka bude Isuse, za spasenje od svih zala, svakom koji vjeruje. O, ne mori, ima sad doma, Oka gledam na Krista, milog lica bivam sjaj, cijelo nebo kaza blista, teškoćama bit će kraj. Skoro ću sutret poći, u visine Bogu svom, kada dođe u svoj moći i sa slavom velikom. Kriste, kad u oči tvoje pogledam u slavi toj, o, te divne sreće moje, kada dođe Kriste moj. Kriste, kad u oči tvoje pogledam u slavi toj, o, te divne sreće moje, kada dođe Kriste moj. Nazrijem tek malo sada, one slave divan sjaj, svoju vidjet ću tek sada, da na zemlji bude raj. Glasiti trubom oglasite znak, Isus će doći po nas, putnici nosite svjetlosti znak, sam Isus ide po nas, blizu je čas, da Isus ide po nas. Neka se čuje na gorama svim, Isus će doći po nas, bezbrojna vojska anđela s njim, sam Isus ide po nas. Preko svih mora odnosite glas, Isus će doći po nas, zemlje daleke ne slušaju vas, Isus ide po nas. Znaki na zemlji pokazuju nam, da je vrijeme da dođe nas Krist, potresi česti se patnje i glas, gori da blizu, već staje svećeni čas. Tu se već čuje po svijetu tom, Isus je blizu i naš glasni grad. Svako nek nosi taj radosni glas, dođi Kriste,
dođi skoro i spasi nas. Lako nek nosi se taj radosni glas, dođi Hriste, dođi skoro i spasi sve nas. Znači po svijetu već bivaju se, glasnici Boži opominju se, Isus, Isus je blizu i beskrajni mir. Dođite danas, odbacite grijeh, primite Hrista, dok slušate glas, dođi će Isus. Doći će Isus po nas, primite Krista, dok slušate glas, doći će Isus po nas. A kakve sreće, kad na kraju puta, kroz vrata neba, ugledamo zlatni grad, kad mi čudine vratimo se tamo, gdje nitko ne zna, to je bolesti jad, kad kratko tam na tragu vječne slave, da lihica nazad otre znojnu krav. Da svatko vidi i kinene nade, i blažen pati, to je putnički štar. O kakve sreće, da pred rajskom slavom, u susret nama, pođe Isus spasitelj, i slavna pjesma angelske harpe, u vrtu mira, pozdravi se nas. I kad zaori se aleluja Bogu, i vjeri srca ljubi slavo tvoj. O kakve sreće, da svi vide Krista, u onoj vječnoj slavi nebeskoj. O kakve sreće, kada svatko nađe, sve mile svoje u toj slavi sad. I kad se sjeti, da za sva vremena, u novu zemlju, neće ući jad, ni bolesti jad. I kad sa svemir dođe, da sa nama u pjesmi slavi vječnog Boga svog. O kakve sreće, da taj dan, dan svane, i po nas dođe, naš, naš, naš Isus i Bog. O kakve, no vane, mare, glas, mene mare, koji, nju mare, ti me, u nebeskoj slavi tamo, vjerne čeka blaze mir. Svaka bolest će sada proći, tamo nam je sreće vir. U nebeskoj slavi tamo, vjerne čeka blaze mir. Svaka bolest će tamo proći, tamo nam je sreće vir. Tamo sve nas odmor čeka, tamo teče živa rijeka, puna zdravlja, puna lijeka, diva Boži dar. Niko neće za bolest znati, vječno sunce će nam sjati, kad se prva slava vrati, kad nam dođe Isus kraj, kad nam dođe Isus kraj. Maran, maran, prođi će i bolest svaka, strah i brige patnje sve, Isus će nam vjence dati, one slave vječice. Proći će i bolest svaka, strah i brige patnje sve, Isus će nam vjence dati, one slave vječice. Smrti neće biti više, da nas stvara boli jad, novu radost Bog će dati, novo sunce, novi grad, zlatni grad. Smrti više neće biti, da nam stvara boli jad, novu radost Bog će dati, novo sunce, zlatni grad. Smrti neće biti više, da nam stvara bolest i jad, novu radost, novo, novu radost Bog će dati, novo sunce, novi grad. O, mare zemlje, ovo nema ri, na čovjek sebe, mare sebi, na tebe ne čini, jogaj. Ode tuži dušo, već izuži sve, uzdaj se u Krista, on utješi će te. Živiš li u bijedi, muči li te jas, ne daj se zamijesti, nemoj tuži sad. Trpi mirno sve, trpi mirno sve, i vjeruj da Isus to trpi, o te traži od tebe. Ako nikog nema, ako nikog nemaš, da s njim dijeliš boj, u Krista se uzdaj, on je zakon tvoj, i kada si predren, i usred jada svog, da se sjeti prijatelju, da te ljubi, spasitelj tvoj. I kada smrti grozne, nadvije se s njen, vjeruj da je Isus, pobjedite njen,
Da vatrene strele, tipa nate brak, sada uzmi nate, nate, jer je oklop jak. Uđeš te prijatelju, ne očajavaj, kroz najgušću samu, svijetli sunca sjaj. Zato ti ne plaći, kad te snađe jak, gledaj čežnjom gore, u nebeski zlatni grad. Gledaj čežnjom gore, u nebeski zlatni grad. Misliš da si sam, tu na putu svom, ne Isus je s tobom, pomaže ti on. Misliš da si sam, tu na putu svom, Isus je sa tobom, pomaže ti on. Da me čuješ riječi, Bože ljubavi, o ne očajavaj, Isus kaže ti. Da me čuješ riječi, Bože ljubavi, o ne očajavaj, Isus kaže ti. Dođi ne ostavi, Hrista mi kad ti, ne daj se zamijeti, Hrista slijediti, pa će te čuvati, Boži anđeli. One male mamica, uma kad ja mane ma, pred tobom Hriste stojim, ispod križa tvog, i te strašnim bolom tvojim, stid me grijeha mog. Srce mu je puno jada na Golgoti toj. O, prosti meni sada, pokri prestup moj, pokri prestup moj. Samo tebe, Hriste, tražim, cijeli srce sad, grane svoje tobom blažim, ti si samo i nas. Želja tobom je duboka na Golgoti toj, zato molim čudno